očekujem da se rasprava provede i da se prijedlog odluke odbaci, odnosno da ne bude prihvaćen, ni SDP neće podržati ovaj prijedlog odluke. Iako smo imali značajne primjedbe na ponašanje vlade tijekom COVID krize, posebno što se tiče stanja ljudskih prava, ali ne oko cijepljenja, nego oko slobode kretanja, slobode poduzetništva i tako dalje, imali smo primjedbe i na ponašanje dijela opozicije, ovog antivakserskog, da ga ja tako nazovem, dijela. Pretpostavljam da ovo MOST ubacio u priču da malo zagoča život DP-u, mada sumnjam da se više njima može u ičemu zagočati život nakon petka, prema tome očekujem raspravu i očekujem da na glasanju to parlamentarna većina ili opozicije odbaci. Kako će ovi potpisi su skupljeni prije izbora, oni nisu baš dali kako će sve završiti? Kako mislite prije izbora? Prije ovih izbora su skupljeni potpise, Dobro, to što je skupljeno prije izbora, to se za raspuštanje Sabora anulira, dakle govorimo o sadašnjoj situaciji, skupili su potpise da se prijedlog uputi u proceduru, a neće skupi glasove da se prijedlog prihvati. To je to. Kako očekujete da će se domicilni pokretnički zastupnici postaviti u ovoj raspravi? Sad je malo prije gospodin Petar Nelo čak rekao kao pa mi nismo promijenili sva mišljenja, iako su njihovi ministri na vladi glasali uopće. Dobro, ministri na vladi glasaju kako glasaju, jer inače ne bi bili više ministri, vjerojatno da glasaju drugačije. Vlada nije parlament. A što se tiče glasanja u Saboru, mislim da je potpuno sve jedno kako će glasati, jer ni sa njihovim glasovima za ili protiv se odluka neće usvojiti. Prema tome oni će se pokušati vjerojatno obraćati svojim biračima i koalicijskim partnerima, a na koji način to ćemo vidjeti. Još to je stvar njihove taktike u koju ja neću ulaziti. Evo, danas je usput podbacio kaznenu prijavu protiv Andreja Plenkovića koja je podnio domovinski pokret. Ma ja mislim da ni oni nisu u to vjerovali kad su je podnijeli. Ovi su ga kao prijavili, a ovi su kao odbacili. Da. Dobro, sad neka i premijer prijavi zbog lažnog prijavljivanja. Ali to vaša stvar da ne bi oni morali to povlačiti? To je nebitno. To je potpuno nebitno. Dakle, em su oni ušli u koaliciju, a prijavili su, em su ih ovi prihvatili u koaliciju, a bili su prijavljeni. To je bio dio folklornog izričaja i jednih i drugih. Pa onda se uskok na to nadovezao. Danas je jedna od glavnih tema, barem u slobodnim govorima, su bile zastave, razno, svačega je to bilo u sabornici. Moje zastave uvijek su iste boje. Recite. Čak su neki zastupnici izgovarali pozdrav koji se ne bi smije izgovarati. Koliko je to sad, zbog čega se sad to zakutalo, prava što mišljamo? Ne znam. Dakle, što se tiče Te vrste retorike, ona je uglavnom prigodničarska, ali dok ne postoje sankcije, barem prekršene za tu vrstu retorike, a opet, bolje da ne postoje, sloboda govora je jedna od temeljnih vrijednosti, to će se koristiti u ove dnevno političke svrhe, da se malo skrene pažnja na sebe, naime, velika je konkurencija, treba skrenuti pozornost medija, a to se može očito i na ovaj način.